Međutim, tijekom sam, vjerovatno kako sam sazrijevao, sam počeo stvarno puno i vježbati i raditi. I možda bih spomenuo da sam recimo prvi put profesionalno, dakle da sam to imao plaćeno, svirao Mozart fagot koncert sa 21 godinu sam navršio. Još nisam ni završio bio akademiju. Ne. I to sam nastupio sa Kameratom akademikom u Salzburgu. Ne. I to mi je ovako jedna od stvari na koju sam ponosan. U to vrijeme je bila strašno velika konkurencija na akademiji i to su studenti bili probrani iz cijeloga svijeta i bila je skoro jedna vrsta natjecanja među nama ko će biti bolji. U to vrijeme sam dosta svirao tih Mozartovih stvari, simfonije koncertante, mislim kao solista, i svirao sam u cello, fagot, sonatu i tako, i bila je jedna komisija internacionalna koja je pratila svakog pojedinog studenta. I onda sam doživio jednu veliku čast, na što sam isto vrlo ponosan. Ne bih htio da sad ispadne da se s tim hvalim, ali mislim da je nešto što je meni bilo osobno strašno vrijedno. Dobio sam Bernhard Paumgartner medalju za najbolju izvedbu Mozarta u Salzburgu. I tu medalju mi je predao u Mozartovoj rodnoj kući predsjednik pokrajinske vlade, svirao austrijski gudači kvartet, to je bila jedna velika svečanost. I eto, tu sam osjetio zapravo prve nagrade za toliki rad. Jer užasno puno sam vježbao u to vrijeme. Mislim, i do dana današnjeg naravno vježbam puno, ali više možda ne tim intenzitetom kao onda, ipak sam nešto i naučio u međuvremenu. Onda je slijedio nastup zajedno sa mojim ocem, bio sam najmlađi solista na Salzburškim svečanim igrama, što mi se isto čini ovako jedan veliki uspjeh. Skoro da mogu reći da sam krenuo od onuda gdje drugi završavaju zapravo karijeru. Za moj nastup u to vrijeme šef Salzburških svečanih igara je bio Herbert von Karajan i trebala je njegova osobna dozvola za moj nastup. I on je to bez problema odobrio i vrlo sam ponosan na to. To je bio jedan sjajan uspjeh. Naravno, tata je vodio glavnu riječ. Ja sam, kako bi se reklo, sekundirao. Moram priznati da me je bilo strašno strah. To je jedan od koncerata koji pamtim po tome da sam imao užasnu tremu zapravo. Koncert je prenosilo 40 svjetskih radiostanica uživo. I sad sam ja mislio, ako ja sad zaribam stvar, to bi se prilično daleko čulo. Međutim, ispalo je, bile su sjajne kritike, bile su ovacije na koncertu. Međutim, sad kad ovako sam to sve pričam, sam mi zvuči kao da se hvališem. Ali, ne znam, meni su to krasne uspomene. I smatram to nekakvim svojim velikim uspjesima, ne. A nakon kratkih ponovnih reminiscencija na Dieterov koncert za 2 fagota, što ga je Željko Klepač izvodio sa svojim ocem Rudolfom Klepačem, ponovno smo na polaganom stavku uslijed tužne prigode, naime smrti fagotista Željka Klepača, čiji glas slušamo na snimci ulomaka emisije Od podija do podija, koju je za prosinac 1997. godine priredio urednik Branko Magdić. Nažalost, fonoteka Hrvatskog radija nema snimku Mozartova prvog koncerta za fagot i orkestar u B-duru u izvedbi Željka Klepača, no zato ćemo srednji i završni stavak dijela čuti u izvedbi njegova oca Rudolfa. No tu je zato Željkov matični orkestar uz koji je bio vezan čak 3 desetljeća svojega umjetničkog rada. Zagrebački simfoničari radio televizije Zagreb, današnji simfonijski orkestar HRT-a, kojima ravna Kurt Wess.
Drugi i treći stavak prvog koncerta za fagot i orkestar u B-duru Wolfganga Amadeusa Mozarta, Kehlove oznake 191, čuli smo u izvedbi Rudolfa Klepača kao solista uz zagrebačke simfoničare radiotelevizije Zagreb, kojima je ravnao Kurt Voss. Bilo je to u siječnju godine 1979. Poslušajmo sada zbog čega Rudolfov sin Željko Klepač nije nakon studija i prvih uspjeha na zapadu ondje ostao i prihvatio koju od primamljivih ponuda za namještenje. Onda sam nakon studija imao jednu priliku, bili su me pozvali da bi išao, to se zove u Nachwuchs orkestar der Berliner Philharmoniker. Čulo me par glazbenika iz Berlinske filharmonije i htjeli su da dođem sa još par studenata. To vam je zapravo nastavljeni studij gdje vas pripremaju za audiciju za Berlinsku filharmoniju. Ne? Međutim, ja mlad lud sam to odbio. Ne? Da, nije mi žao danas. Možda bi mi bilo još puno lakše probijati se u svijetu da sam tamo otišao. Međutim, to bi trajalo negdje još 4 godine. Naravno, uz njihovu stipendiju sve. Ali nekako nisam to u ono vrijeme smatrao toliko značajnim. Ne?
Danas kada razmišljam o tome, ipak drugčije mislim o tome. U to vrijeme sam se vratio u Zagreb, što se svi strašno čudili, jer su mi ponudili mjesto u Mozarteovom orkestru u Salzburgu, gdje sam u isto vrijeme i svirao 6 ili 7 godina sam svirao u tom komornom orkestru Camerata Akademika, s kojima sam i puno nastupao. I svi se čudili zapravo zašto ja odlazim iz Salzburga. Ne? Međutim, ja sam negdje u sebi osjećao da ja moram ići svojim putem. Ne mogu reći da sam bio u sjeni oca, ali i dan danas kad dobim neku kritiku nekog koncerta ili da stazama slavnog oca, poput slavnog oca, onda sam jabuka koja ne pada daleko od stabla, što sve smatram zapravo komplimentom jer me uspoređuju sa najboljim. I međutim, dvosjekli mač je u tome, svi su rekli tebi je lako, tebi tata može zrihtati koncert, tebi tata može ovo. On je mogao, da, ali nije mogao svirati mjesto mene. Tako da s te strane mislim da sam dosta napravio. I onda sam se vratio u Zagreb, gdje jednu godinu, skoro 2 godine nisam mogao dobiti posao. Polagao sam negdje 6 audicija. Uglavnom položio bi audiciju, međutim poslije su onda poništili audiciju, pa ovo, pa ono, nikako da se nađe mjesto za mene. Ja sam mislio, došao sam iz Salzburga, sad će me svi dočekati raširenih ruku. Međutim, imao sam prilično tvrdo spuštanje na zemlju. Međutim, išao se, ja sam uporno vježbao i negdje u sebi sam vjerovao da ja to mogu. Ne? I na kraju sam položio audiciju za simfonijski orkestar HRT-a. Polagao sam audiciju kad sam primljen, bio je maestro Milan Horvat, koji je naravno jedan veliki autoritet bio i sada još uvijek naravno. Volio bih nešto reći za taj orkestar. Ne? Ja sam jako ponosan što sam član tog orkestra, a iz više razloga. Prvo, taj orkestar danas dosiže jedan sve viši i viši nivo. I mogu reći da sa još par ljudi ako dođu, koji bi trebali doći, da će naš orkestar imati stvarno jedan evropski nivo. Što je vrlo teško. Jer vi ako uspoređujete od uvjeta rada, od instrumenata, od plaća, informacije radi, možda ljudi ne znaju. U nižim orkestrima, recimo klasama u Njemačkoj, plaća jednog glazbenika nije ispod 5000 maraka. Ne? U jednoj berlinskoj filharmoniji su plaće 12.000 maraka. Dakle, imaju sjajne instrumente, imaju velike plaće, ne moraju se baviti sa još 100 stvari da bi preživjeli kao što se mi bavimo. Ne? Ali mislim, ja sam jedan put u šali rekao da mi sviramo bolje od Berlinske filharmonije. Da su svi rekli kako to misliš. Ja sam rekao da njih staviš u naš položaj, da im daš naše instrumente, pa da vidimo kako bi to zvučalo. Oni se vjerojatno ne bi ni snašli u tome. No dobro. Željko Klepač kao solist nastupio je u 100-tinjak koncerata s najuglednijim domaćim i inozemnim orkestrima, što je izuzetno mnogo za jednog puhača. Bio je solist primjerice uz Stuttgartsku filharmoniju, Simfonijski orkestar radiotelevizije Luksemburg, orkestar Mozarteum te Salzburšku Cameratu Akademiku. Često je hrvatskoj publici prvi put predstavljao djela za svoje glazbalo i to iz domaće i svjetske glazbene literature, poglavito 20. stoljeća. Prvi put u Hrvatskoj sudjelovao je primjerice u izvedbama koncerta za trubu i fagot Paula Hindemita te duet koncertina za klarinet i fagot Richarda Straussa. A iz tog
posljednje spomenutog dijela Straussova dueta koncertina sada ćemo čuti središnji polagani ulomak. Uz Željka je tu i Branko Ovčarić na klarinetu, a gudačima zagrebačkih simfoničara RTZ-a ravna Jean Périsson. Te duet koncertina za klarinet i fagot Richarda Straussa. A iz tog posljednje spomenutog dijela Straussova dueta koncertina sada ćemo čuti središnji polagani ulomak. Uz Željka je tu i Branko Ovčarić, a gudačima zagrebačkih simfoničara RTZ-a ravna Jean Périsson. Čuli smo ulomak duet koncertina Richarda Straussa u izvedbi Branka Ovčarića na klarinetu i Željka Klepača na fagotu, uz gudače zagrebačkih simfoničara RTZ-a kojima je ravnao Jean Périsson. Taj se orkestar danas naziva Simfonijskim orkestrom HRT-a, a u njemu je Željko Klepač proveo gotovo 3 desetljeća umjetničkog rada. U mojoj solističkoj karijeri možda je interesantno da sam odsvirao jedno 70-ak velikih solističkih koncerata koje govorimo o koncertima Stuttgart, Salzburg, Linz, München, Luksemburg i tako, mislim, o takvim Dubrovnik, u velikim stvarima, pogotovo za jednog puhača, ne, jer puhači to nije ni violina ni klavir da bi se tako užasno puno tražilo. Međutim, je uvijek bilo interesantno vidjeti ljudi koji baš ne susreću fagot vrlo često,
Iziđete s tim fagotom van i sad ljudi gledaju šta bu iz te štange izišlo van. Ne? Misle si... Ali uglavnom moram priznati da su uvijek ugodno iznenađeni jer imate prekrasnih koncerata koji su napisani za fagot. Inače, i u mojoj obitelji, moja obitelj je isto glazbena, moja supruga Ester svira violu, isto u Simfonijskom orkestru HRT-a i ima svoj, sad već sve poznati, ženski gudači kvartet Gracioso, koji sve više i više nastupa. I meni se dopada jer nemaju samo klasični program, nego sviraju obrade Beatlesa, sviraju, kako one kažu, od Baha do Beatlesa. Moja kćer svira klavir, vrlo je muzikalna, ali da li će se baviti glazbom, to nisam siguran, jer prilično je to trnovit put. Čovjek zapravo, ljudi, publika vide krajnji efekt, a ne znaju koliko je dugački i teški te put do onog mjesta napred. Čovjek čak lakše dođe u jednom momentu do vrha, ali da bi se gore održao, treba biti jako dobar letač. A za kraj ovog glazbenog sjećanja na u utorak preminulog fagotista Željka Klepača, solista Simfonijskog orkestra Hrvatske radiotelevizije, istaknutog hrvatskog umjetnika i velikog humanista, čućemo ulomke iz dvaju hrvatskih dijela. Najprije tu je prvi stavak koncerta za fagot i orkestar Brune Bjelinskoga. Željko je solist svojih matičnih zagrebačkih simfoničara RTZ-a, dirigira Vladimir Krančević.
Sa snimke koncerta održanog 16. veljače 1984. godine u dvorani Lisinski u Zagrebu čuli smo prvi stavak koncerta za fagot i orkestar Brune Bjelinskog, što ga je izvodio Željko Klepač kao solist uz zagrebačke simfoničare RTZ-a pod vodstvom Vladimira Krančevića. Emisiju Život glazbe u spomen fagotistu Željku Klepaču završit ćemo njegovom izvedbom koncerta za fagot Stjepana Šuleka. Čućemo sada drugi dio skladbe, treći i četvrti stavak. Solist i orkestar ostaju isti, samo je za dirigentskim pultom ovoga puta maestro Pavle Dešpalj.
Trećim i četvrtim stavkom iz koncerta za fagot i orkestar Stjepana Šuleka završit ćemo emisiju spomen na fagotista Željka Klepača, koji nas je zauvijek napustio ovoga utorka 26. travnja ove godine po svim kriterijima prerano, u 55. godini života. U ovom dijelu kao solista ga je pratio njegov matični simfonijski orkestar Hrvatske radiotelevizije, uz koji je proveo 3 desetljeća života. Dirigirao je maestro Pavle Dešpalj.
Željka, kojemu je posljednji ispraćaj bio danas u 14:15 na Mirogojskom groblju, sjećat ćemo se kao vrhunskog umjetnika, velikog dobrotvora koji je svojoj glazbi uvijek pružao više i plemenitije značenje, uvijek spreman na pomoć onima kojima je ona najpotrebnija. Kroz današnju emisiju Život glazbe pratio nas je zvuk fagota Željka Klepača te njegov glas snimljen u razgovoru s urednikom Brankom Magdićem za emisiju Od portreta do portreta iz godine 1997. Današnju su emisiju ostvarili Davor Čajko, Jurica Novosel i Jana Haluza Lučić.